Peppa Pig. Dan zanimanja. Danas je u vrtiću poseban dan. Peppa i njezini prijatelji vrlo su uzbuđeni jer je danas dan zanimanja. To vam je dan kada će u vrtić doći razni gosti i predstaviti svoje zanimanje svoj djeci. Tutu! Svi su se obradovali kada su vidjeli gospođicu Zečicu. Zato jer je ona strojovođa. Ona svaki dan vozi vlak i ujutro vozi odrasle na posao, a onda ih poslijepodne vozi natrag kući. Sljedeći je došao gospodin Big. Dobar dan, djeco. Jeste li danas došli u vrtić autobusom ili autom? Jer ako jeste, možda ste me vidjeli kako kopam cestu. Ja vam imam puno alata i puno strojeva. Ja sam građevinar. Znamo, vidjeli smo te, uzviknula su djeca. O, dobar dan, rekao je gospodin Zebra. Ja dolazim k vama skoro svaki dan. Donosim vam pisma i pakete. Znate li tko sam? Peppa je malo razmišljala i rekla, pa ja vas se sjećam. Sjećam se dana kada ste dostavili mog izgubljenog medu. Vi ste poštar. I to je stvarno bila posebna dostava, rekla je Peppa. A tada je došao djed Pas. Dobar dan, djeco. Ja vam popravljam aute i kamione i točim benzin kad vam to zatreba. Tko zna tko sam ja? Pa ti si mehaničar, rekao je George. A tada je opet došla gospođica Zečica. Ja vam radim u centru za reciklažu. Da vidim, tko zna u koji spremnik idu staklene boce? U zeleni, rekla je Peppa. A papir, on ide u plavi. I tako su vidjeli da djeca znaju odvajati otpad. A tada je došao doktor Smeđa Medić. On je liječnik i njega su sva djeca dobro znala. Ja se trudim da vi budete zdravi i da ozdravite kad se ne osjećate dobro. Pregledavam vaše grlo malenom svjetiljkom i dajem vam lijek kad vam zatreba. A ja se brinem o zubima, rekla je doktorica Slon. Pa stvarno je zabavno ići kod zubara, ponekad dobijem i šarene naljepnice, uzviknula je Peppa. A tada je došla gospođa Zebra. Ona je donijela svoje lončarsko kolo i pokazala što radi. U svom studiju ja izrađujem šalice i zdjelice od gline. Ja sam keramičarka i moj posao je vrlo zanimljiv. A često me zovu i umjetnicom. A tada je opet ustala gospođica Zečica. Gospođice Zečice, rekla je ovca Suzi, o kojem ćete nam poslu sada vi govoriti opet? Je li to onaj kada vozite vatrogasni kamion? Upitala je. Tako je, rekla je gospođica Zečica. Kad je negdje požar, ja ga idem gasiti. A tko smo mi? Pa vi ste vatrogasci! Uzviknuli su svi. A onda neka zanimanja i poslovi vode ljude daleko od kuće. I tako je došao na red tata Pas. On je kapetan broda. On plovi morima cijelog svijeta i opisao je djeci svoj posao. A oni su svi začuđeno gledali. Što tako daleko putuješ i nije te strah? Naravno da me nije strah. Uvijek znam da ću se vratiti svojoj kući. A tada je došao na red gospodin Lisac. On je trgovac. On u svojoj trgovini svašta prodaje. Njega djeca već znaju. I tada je ponovno ustala gospođica Zečica. Ona je stvarno svestrana. Znate što, djeco? Nije lako upravljati helikopterom. Ali ja volim biti pilotkinja. Ja vas dolazim spasiti kada ni jedno drugo vozilo ne može. A znate li tko sam ja? Ja pazim da brodovi ne udare o stijene kada prilaze obali. Znate li koji je moj posao? Upitao je djed Zec. Pa da, vi ste svjetioničar. Naša odgajateljica nam je pričala o tome. A ja sam veterinarka, rekla je doktorica Hrčak. Ja se brinem o kućnim ljubimcima i drugim životinjama. I tada je doktorica Hrčak
i donijela nekoliko svojih ljubimaca u vrtić. I žabu, i patku, i kornjaču, i ribice, i ptice. A tada je gospođica Zečica opet ustala. Ja volim sve svoje poslove, rekla je ona. Ali ipak mi je jedan najdraži. To je najbolji posao na svijetu. A znate koji? Pa znamo, prodavanje sladoleda. Često nam ga prodajete po ljeti. Sladoled za sve i svi vole sladoled. I tada je gospođica Zečica podijelila sladoled. A Pepa je oduševljeno kada se vratila kući sve prepričala svojim roditeljima. Pa znaš što, mama i tata? Upoznali smo i vatrogasca, i poštara, i mehaničara, i kapetana broda, i građevinara, i svjetioničara, i pilotkinju. Sve te poslove smo danas upoznali. I ja želim sve to raditi. Čiča miča, gotova je priča. Pozdravlja vas vaš prijatelj Zmajo. Bok!